Već dugi niz godina povećanjem broja turista koji dolaze u Dubrovnik povećava se i broj autobusera koji svoje goste iskrcavaju na Pilama. Velike gužve koje se stvaraju razlog su za uvođenje nove regulacije i naplate parkiranja. Grad Dubrovniku zarađivanje nije dominantno, grad Dubrovniku je primarno red. Znači autobus koji dolaze na Pile rade vrlo korisnu funkciju kako za same turiste, tako za zaposlenike, ali stvaraju poprilično prometnog kaosa u gradu Dubrovniku i vidjeli smo prethodne 2-3 godine dana kako je to išlo, poboljšavamo svake godine. Upravo zato postavljeni su podizni stupići pomoć kojih se želi spriječiti agencije koje ne plaćaju i ne izvršavaju svoj dio posla, objašnjava Vlahušić, te dodaje. Za sada ne primjenjujemo taj dio strogi režima, stupići povremeno podignemo, vidimo da li autobus ima odgovarajuću dokumentaciju, onda ih pustimo unutra, ali nema zabrane. Znači nikoga nismo još, niti jedan autobus nismo rekli da prođe zato što nešto nije platio, jer zato je sve potrebno vrijeme. Imamo svu tehnologiju koja jednostavno omogućava da postoji red. Tek kad su uvedeni stupići ova tehnologija, došlo je do zabrinutosti agencije. Prema tome nekada je preventivna mjera najbolja mjera. Ove godine uvedena je stavka u kojoj stoji kako su gosti smješteni hotelima u županiji oslobođeni od plaćanja prijevoza, te su o tome pismom obavještene agencije i vozači kako ne bi lažirali rooming liste. Vidite sami da u našem gradu stvarno ima sve veći i veći broj ljudi. Red je potreban primarno ljudima koji žive u povijesnoj jezgri, potreban stanovnicima grada, potreban svima onima koji redovito dio plaćaju, oni koji su mangupi, jednostavno trebamo ih zajedničkim naporima kako gradonačelnika, gradske uprave, tako i gradskog vijeća isključiti iz tržišne utakmice. Lažiranje spomenutih lista i nepoštivanje donesenog pravilnika za sobom povlači i određene posljedice, upozorava gradonačelnik. Poštovat ćemo odluku gradskog vijeća. Znači, nas idu kazne, ide trajna zabrana dolaska tu, a onaj ko lažira dokumentaciju zna se što je to. Koga kazna? 10.000 kuna za pravne osobe. Rooming lista putnika koji se iskrcavaju u zoni posebnog prometnog režima mora sadržavati osobna imena, državljanstvo i naznačeno vremensko razdoblje u kojem su gosti smješteni u registriranim objektima, a isti dokument mora biti ovjeren i potpisan od strane zakonskog zastupnika tih objekata ili njegova opunomoćenika.